Rešite jednačinu a i b su realni brojevi. Dakle, imamo jednačinu u ovom obliku x minus b kroz a na kvadrat plus a puta b minus x plus b kroz a na kvadrat minus a puta b. Sve to je jednako a 2 puta b kroz a na kvadrat minus b na kvadrat. A i b su realni brojevi. Prvo ćemo malo srediti ove imenjuce, pa ćemo prepisati prvi deo ove gore, znači prepisujemo brojilac i ovdje dole ćemo malo srediti. Ovdje možemo a da izvučemo ispred zagrade, pa će nam ovdje ostati a plus b. Minus, prepisujemo drugi brojilac. Ovdje također a izlačimo ispred zagrade, ostaje nam a minus b. Sve to je jednako ab. Ovdje možete zapisati i u obliku, pošto je ovo razlika kvadrata, možemo i u onom drugom obliku da zapišemo, a i ne moramo. Mislim, kako vam je lakše, tako radite. Dakle, imamo da je zajedničko za sve ove imenioce a puta a u zagradi a minus b puta a plus b. Dakle, množimo celu jednačinu sa zajedničkim imeniocem a puta a minus b puta a plus b. Pa će nam ovdje, kad pomnožimo ovdje ovaj prvi razlomak, ovdje ćemo a i a skratiti i a plus b skratiti, pa će ostati samo a minus b puta x minus b. Imamo minus. Ovdje kad skratimo a i a minus b, ostaće nam samo a plus b puta x plus b. I sve to je jednako. Ovdje kad skratimo ovu razliku kvadrata, ostaje nam samo a, pa će ovdje biti 2 puta a puta b. E sad, s obzirom da smo ovdje imali zajednički imenilac, moramo da zapišemo uslov za koji će važiti ovo rješenje, a to je da a ne sme da bude jednako nuli. Dakle, ukoliko imamo nulu u imenilacu, a ovdje imamo proizvod brojeva, onda će i imenioc biti nula, a kad imamo nulu imenioc, onda nemamo rješenje. Dakle, a nije jednako nuli, a minus b nije jednako nuli i a plus b nije jednako nuli. Ovdje, s obzirom da a minus b nije jednako nuli, možemo pisati da a nije jednako b, a ovdje da a nije jednako minus b, odnosno da b nije jednako minus a. Dakle, to bi bio uslov za koji će važiti ovo naše rješenje koje trenutno radimo. Dakle, sad množimo svaki sa svakim. A puta x je ax, a puta minus b je minus ab, minus b puta x je minus bx i minus b puta minus b je plus b na kvadrat. Minus, otvorit ćemo zagradu pošto imamo minus ispred i onda ćemo množiti a puta x, ax, a puta b je plus ab, plus b puta x je plus bx i imamo b puta b je plus b na kvadrat i to je jednako 2ab. Sad ćemo se osloboditi ovih ovdje zagrade, pa ćemo napisati prvi deo onako kako je ovdje. Pa ćemo sad, pošto se oslobađamo zagrade, promijeniti sve ove znakove. Dakle, bit će minus ab, minus bx, minus b na kvadrat je jednako 2ab. Te vidimo, ovdje imamo ax, ovdje imamo minus ax. To će dati 0. Pa
pa ćemo ovako precrtati. Ovdje imamo minus AB, možemo to odmah ovdje, to je minus 2AB. Imamo minus BX, to će biti minus 2BX. Imamo plus B, to će dati nulu, pa ćemo ga precrtati i sve to je jednako 2AB. S obzirom da ovdje imamo AB i ovdje imamo AB, onda ćemo jedno AB prebaciti na drugu stranu, pa će ovdje ostati 2BX je jednako 2AB plus 2AB, pa će minus 2 puta B puta X biti jednako 4AB. Odavde možemo izvući X je jednako 4AB kroz minus 2B. Ovdje odmah možemo dodati da nam... Dobro. U prvom slučaju rješenje će biti X je jednako na 4 i minus 2 kad podijelimo, bit će minus 2. B i B skratimo i dobijemo minus 2A. Kad ovo važi, ovo će važiti samo ukoliko nam B nije jednako nuli. Dakle, ukoliko nam je B jednako nuli, onda će X biti element R. Dakle, imamo ovdje da B ne smije biti jednako nuli. Dakle, to dodajemo ovom uslovu koju smo već imali. Dakle, ako B nije jednako nuli, onda je X jednako minus 2A. Ukoliko je B jednako nula, ovdje ćemo dobiti drugačije rješenje i X će biti element R, dakle svaki realan broj i to važi u slučaju kad je B jednako nuli, dakle kad je B nula, ali kad A nije jednako nuli, mada taj uslov već imamo ovdje. I to bi bio kraj ove jednačine. Pozdrav!